Pačević, Kemal, kaže nam ti ukupno svih šarta koliko ima. I ovdje su svi šarta i to 6 imanski, 5 islamski, 12 namaski, 6 3 namazu, 6 u namazu, 5 abdesta, 5 guslskih i 3 jemunska. I 3 jemunska, dobro. Dalje vamo, Amir, mikrofon. Amire, nabroj nam ove imanske šarte. Imanski šarti su Anetu bila, ja vjerujem Boga Đelešanu, Meleket, ja vjerujem Bože Meleke, Kutuki, ja vjerujem Bože Tabla Rasuli, ja vjerujem Bože Poslanike Veju, Lali, ja vjerujem Sudnje dane, Dukadiri, Hajri, Šerini, Nelakala, vjerujem sve što događa, vjerujem Bože volje, Bože određenje. Ovaj prvi imanski šart? Prvi imanski šart jeste Anetu bila, ja vjerujem Boga Đelešanu. Šta je temelj islamskog vjerovanja? Temelj islamskog vjerovanja jeste vjerujem jednog Boga, Boga Đelešanu. Ko to vjeruje, kakav on mora? Ko čvrst vjeruje, ko treba Đelešanu, te mora biti dobro musliman, ovaj dobar čovjek. Dobar čovjek, vjernik ne može biti i dobar čovjek mora biti. Dobro, dalje mikrofon. Ermin Abdić, Ermine, mi Allaha vjerujemo po njegovim svojstvima. Nabroj nam tih Bog ima postoji mudrost, Bog je javazan i Bog je odmjeni živi poslopine, Bog je zauvijek da neće nestati tek. Bog nije ničemu sličan, malo petuli hafiz, Bog samo sebe opštio, nije nikome ovisan, javnom benefiji, Bog živi svojim vječnim životom, Haja, Bog sve zna, imam Bog sve čuje, sve Bog sve vidi, Besar, Bog je svemoćan i radet, Bog sve svoju volju čini kudret, Bog obično je božanskim govorom Kelam, Bog sve stvara, uzdržava i rastvara tekmin. Koje je Božje glavno ime? Glavno Božje ima Allah Đelešanu. Šta znači Đelešanu? Uzvišeni. Uzvišeni gospodar. Dobro, daj mikrofon našem namjeru. Namjere Allah Đelešanu je svoja glavna svojstva istakao u jednoj kratkoj suri. Kojoj? Ihlas, to je sura Kul Huvallah. Jedna kratka sura, a toliko janka i ne vidim da je svi znamo. Hajde nam je provući da čujemo njen prijedlog. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Bog ima ograničen gospodar, sam se njim trebamo oprositi. Nije nikoga rođeniti, njom nema poravati. Dobro, tako, to je prijevod za svoje. Ihlas je Kul Huvallah. Dajde mikrofon.